Kanadska vlada e, želi progurati zakon, ne znam, možda ga je već i progurala, kojim će moći zaplijeniti novac i imovinu oni za koje se sumnja da su povezani sa prosvjedom kamionđija u Otavi. Znači, riječ je... po repo, pro, prosvjednicima. Nećemo, kamionđije imaju jako, jako jedan ružan prizvuk. Pa ne, uvijen, meni to je to nisam. dobar prizvuk, ono, to je čovjek iz naroda. O, Točno, ovaj. ali treba, ali, ovi, ali sad ovisi koga koristi. Da. je obično sad koriste mainstream mediji kada izvještavaju o tom prosvjedu i onda se taj izraz uvijek provodi, uh, u, provlači kroz naslove, kroz tekst, stvarajući jedan framing da su zapravo kamionđije, sa na naglaskom na one drži. one džije, su u stvari ono što uvijek govorimo kad kažemo kad, opis, kad se opisuju protivnici korona mjera ono prljavi krezubi, smrdljivi ravnozemljaši koji evo, evo je. Sigur, da sigurno prisutno. ima e, dobro u ovom kontekstu ja nisam imao takve ovaj, konotacije ali nema veze ne samo Jasne. taj prosvjed je, prosvjed je puno širi iako ga u principu je naglasak na tim vozačima kamiona međutim ovdje je pitanje jednog opasnog presedana koji ja nisam siguran da sam ga ikada vidio. Znači, gdje se političkim protivnicima otima novac, privatni novac računa i ostavlja i se bez sredstava za život. Šta se to događa, Čović? Nije, nije, nije to prvi takav slučaj, samo što je on sad možda nekako nama svima na daleko najbliži. Pa sjetit ćeš se i Patriot Acta koji je bio donesen mm -hmm. u SAD-u nakon napada na Blizance 2001. godine. Kada se isto tako, kada su njihovim sigurnosnim službama dane jako velike i široke ovlasti, da bez zapravo ono što se u anglo-američkom pravnom sustavu zove due process, znači ono pravičan i zakonit proces, dakle da se procesuira ljude za koje se smatra da su na onaj način povezani sa recimo, terorističkim organizacijama. I tu naravno se nažalost dogodilo to da su i neki nevini stradali jel. Na koji koje možda jesu bili onako rubno involvirani u određene aktivnosti ali e, poanta je bila da je već tada zapravo u modernoj povijesti u ovom tisućljeću postavljen taj izvjesni presedan gdje su se ljudska prava mogla pod, kri, pod e, opravdanjem e, sigurnosti većeg broja građana znači mogli su se vrlo ciljano e, umanjivati tako da ovo je sad ova, ova situacija u kanadi treba biti gledana isključivo iz perspektive jednog kontinuiteta koji je u biti eskalirao dolaskom dola, dola pandemije i cijele ove korona krize. E, samo da e, prokomentiram ovaj prvotni e, dio. Dakle, koliko ja znam taj zakon je donesen. Donesen je, donesen je ali nemam nisam okay. vidio službenu informaciju, ali komentirajući sa nekima koji su od kojih neki čak i žive u Kanadi sam stekao dan da je to znači praktički gotova stvar iako uh, bi pretpostavljam da po, tom, uh, da po njihovom sustavu bi oni još trebali proći jednu instancu da se taj zakon potvrdi a vjerujem da, da će i kanadski ustavni sud imati nešto za reći po tom pitanju jer uh, činjenica je da je ovo sad jedna vrlo uh, nepovoljna pat pozicija za sve involvirane uh, da ako ćemo govoriti u smislu umanjivanja ljudskih prava. Ovo je definitivno do sada je e, najdalje što je netko otišao, barem u ovom kon kon konkretnom kontekstu, e, razračunavanja sa prosvjednicima, odnosno sa ljudima koji se otvoreno protive korona mjerama. Jer ovdje je jer cijeli povod Freedom Convoja, cijeli, mm -hmm. cijela poanta iza pro e, prosvjeda prijevoznika, odnosno vozača kamiona, je bio upravo u tome da e, je bilo nelogično i nesrazmjerno da se e, vozači kamiona da moraju biti cijepljeni, dok recimo to nije isto vrijedilo za određene druge segmente društva, odnosno COVID potvrde su vrijedile za e, njih, a istovremeno je na dodjeli Oscara, iako se ne radi o istoj državi, ta obaveza praktički neće biti na snazi. I sad, u biti, Justin Trudeau, kakav god, što god se mi mislili o njemu, i to sam baš u razgovoru sa nekim od svojih korona prijatelja, jel, zapravo isto stekao sam drugčiji jedan malo uvid. Znaš, ono, isprva sam ja mislio, onako isto govoreći, gled, čovjek tu definitivno krši ljudska prava, apsolutno. I, i to, to definitivno stoji. E, no, ako malo bolje pogledaš to zapravo njegovo je u biti jedan, jedan vrlo dosljedni zapravo slijed događaja kojeg je on provodio od samoga starta korona krize. Sustavno i sustavno ogušanje, umanjivanje ljudskih sloboda, e, potpunu derogaciju e, individualnih prava u ime zaštite općeg dobra, e, koje je sad eskaliralo time da dakle je on ne može riješiti na drukčiji način jer ako bi on priznao svoj poraz, on je znači politički mrtav tu nemamo dalje što razgovarati. On je morao dati ostavku biti. On, on morao bi dati ostavku skupa sa cijelim svojim kabinetom, e, vla, pala bi vlada, a očito, koliko sam ja shvatio, nije da, nije da mu ne sekundiraju niti iz oporbe. Dakle, imamo praktički cijelu jednu političku elitu koja sada, koja je izgubila te svoje svjetonazorske razlike, kojega zapravo trenutno drže živim protiv građana. Jer ako on sad prizna da su vozači u pravu i ljudi koji ih zapravo opskrbljuju hranom, gorivom vodom financijama ako, on, ako se ispostavi da su oni u pravu cijeli narativ dvije godine jednog, pa neću reći brižnog građenja, to nije bilo brižno građenje te cijele krize, nego vrlo hektično vođenje, njemu u biti pada u vodu on i svi njegovi lakeji su politička prošlost praktički tako da, je, tako da u biti je savršeno razumljivo sa njegove strane što je, on, što je napravio jer praktički on izbora kada ako ćemo onako ići sebičnim pristupom gledajući samoga samo njega on drugog izbora nije ali koje to konsekvence otvara znači ako će se sud, ako se uvede ovaj presedan iako si spomenuo da već je već bilo presedana ali ovdje je riječ o jednoj masovnosti ipak mislim da to je to velika razlika kada ti optužiš par ljudi za terorizam a ovdje imaš 70 tisuća koliko ja znam ljudi na tom prvom otprilike i sada ako ćeš ti svakom političkom protivniku naprosto ograničiti njegov račun u banci a idemo prema e, društvu bez gotovine ja tu vidim ozbiljan problem e, apsolutno ali ako ćemo biti potpuno iskreni, presedani su se stvorili ovakvog tipa još u ložiku 2020. godine. Ponavljam, ovo nije došlo iz vedra neba, nego sve je ovo imalo svoje sjeme zla koje je posijano u ložiku 2020. godine, kada smo svimi kolektivno zapravo pristali da se u jednom le, e, legalno dubioznom postupku zapravo, diljem zapada, počnu ograničavati e, sva naša Ustavom zajamčena prava, samo da bi... E, i, i mi smo to pritom vrlo zapravo rado prihvatili. Mi nismo imali uopće nikakve e, dileme oko učinkovitosti te suspenzije prava. Pogotovo, pogotovo znači, pričamo o Živku u 2020. godine, kada je, kada je još uvijek bila na snazi ona slavna mantra e, iduća dva tjedna su ključna, ti si tada mogao vrlo jasno vidjeti da su političarima drastično rasli rejtinzi. Svi koji su bili na vlasti, jer je narod doista bi... Tražio je neke mjere, kakve god, Narod je no. doista bio uvjeren da su političari tu da riješe stvar. Oni su ni krivi ni dužni na kraju zapravo došli do, u poziciju da oni, da oni budu spasitelji. I oni su, sukladno tome što političar koji je na poziciji moći radi, vrlo, tu ulogu spasitelja vrlo rado prihvatili. I sad, naravno da jednom kad si ti postavio taj presedan, sve što je moglo ići, sve što je se dalje odvijalo kad gledaš kronološki, je samo jedna logična konzekvenca te jedne degradacije legitimnosti tih ljud, ljudskih prava, koja eskalira trenutno u Kanadi na ovaj način. U Australiji je, recimo, eskalirala na način da su se gradili kvazi-logori kvazi za, neću ih nazivati konc, konc logori, ali ajmo ih, ono, logori su... Logori jesu, i... nisu za istrebljenje, nisu ali ako istrebljenje, ne možeš izići ali... iz njega, logori Da, mislim ti si zapravo de facto zatvorena jedno, dva tjedna, bio ti zaražen, bolestan ili zdrav, potpuno svejedno. U Novom Zelandu si vidio tu degradaciju na, na treći način macron u francuskoj bijesno govori da će necijepljenjima zagorčati život koliko god moguće jer ih on želi razje tako je šta je s tim ljudima čovječe?